Mislim da treba naglasiti sljedeće. Mi smo u petak u ovom parlamentu donijeli deklaraciju i to se je vidjelo da su sve političke opcije, bez obzira da od krajnje ljevice do krajnje desnice, stale iza toga i pokazali smo apsolutno naš stav prema agresiji i to mogu možda i grublje reći jednog nekontroliranog, častohlepnog čovjeka koji valjda u glavi ima granice carske Rusije na Ukrajinu i to smo kroz deklaraciju osudili. Na tragu toga je bio i današnji sastanak. Na ovom sastanku smo otvorili sve one teme koje je trebalo otvoriti, teme koje nas zanimaju i ono što želimo naglasiti što je jako važno, to je sljedeće, da je na zahtjev oporbe premijer to prihvatio i dogovoreno je da u srijedu premijer dođe u Hrvatski sabor i da ne samo nama zastupnice u Hrvatskom saboru, nego što je puno važnije hrvatskoj javnosti, zaista predoči, odnosno pokaže kakva je slika. Slika koja je danas, ja sam sigurna da nije ni sutra, neće biti u srijedu, ali mislim da hrvatska javnost treba znati kakva je situacija, treba znati kako je realno stanje i kako iz toga idemo van. Ja nekako cijenim da ovo neće biti niti brzo, niti bezbolno, ali za to se trebamo pripremiti, a najbolji put i način je ovakav kao što to napravimo. Vremena su, kao što često to znamo reći, izazovno. Zaista živimo u izazovnim vremenima, što od nas traži dodatne napore, traži dodatne napore i od vlade, a na nama je da kroz sastanke i kroz konstruktivne dijaloge ih i potičemo da još budu bolji i da još nekako dalje otvorimo sve mogućnosti i vidimo koja je pozicija Republike Hrvatske u tome. U gospodarskom smislu, u smislu prihvata izbjeglica, ali ono što je važno u ovom trenutku i geopolitičkom smislu i zbog toga smo nekako i podržali sve one napore i aktivnosti koje vlada je učinila. Sastanak je bio vrlo koristan, ja mislim, za sve strane, ali mislim da će biti izuzetno korisno da se u parlamentu, jer je to pravo mjesto, sasluša još jedan put premijera što ima reći, a mi ćemo naravno postaviti sva ona pitanja koja zanima sve naše građanke i građane. Hvala.